Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra bavit ćemo se tjednom mobilnosti koji je započeo još jučer. U studiju Trend Radija nemamo gosta dana, već imamo goste dana. Idemo redom. Ona je Renata Kučan, voditeljica odsjeka za odgoj i obrazovanje, udruge Sport i socijalnu skrb. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Također, s nama je gospođa Blaženka Presječan, predsjednica Saveza udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro. I također naš vrlo česti gost, s nama je načelnik prometne policije grada Karlovca, gospodin Davor Boljkovac. Pozdravljam vas i vaše gledatelje i slušatelje. Nismo se dugo vidjeli, jel da? Da. Da sam znala da ćete doći u ovoj emisiji zbog ovoga, onda bi to napravili kao jedan komplet jedna emisija, ali svejedno meni je drago što često dolazite ovdje. Na početku ove emisije moram vas pitati, gospođo Kučan, jučer je gradonačelnik Mandić sve djelatnike gradske uprave koji su na posao došli pješke ili su ili biciklom ili su dijelili automobil nagradio jednim prigodnim majicama za tjedan mobilnosti. Jeste vi dobili svoju majicu? Naravno. Jeste, dobro. Ja ili dijelim prijevoz ili se došećem uglavnom. Mm-hmm. Tako da. Daleko živite? Inače, ne samo, na Dubovcu. Aha. Točno 30 minuta lagane šetnje. Je vam godi to ujutro? Pa najbolje je zapravo ujutro, pogotovo ovo kad su bile ljetne vrućine, onda je ujutro zapravo dobro, vraćala se, nisam pješice po onim vrućinama oko 4, ali ujutro mi paše. Ok, zašto je važan ovaj tjedan mobilnosti i koji je moto ovogodišnjeg tjedna mobilnosti? Pa ovaj tjedan mobilnosti znači već obilježavamo niz godina. Sve je započelo još davne 2000. kada smo počeli samo sa danom bez automobila. Od 2002. obilježavamo tjedan mobilnosti i svake godine imamo drugi moto. Ove godine je mix and move, znači kombiniraj i kreni. Zapravo osnovna ideja potaknuti na promišljanje o različitim modelima dolaska na posao, kretanjima, odlaska na izlete, šetnjama, znači želimo potaknuti zapravo obitelji, djecu, sve ljude da što manje koriste automobile, da se smanji zagađenje, da više koriste ove alternativne načine prijevoza, znači bicikle, hoverboarde, šetnju. Uh-huh. S obzirom da se u gradu inače trudimo da što manje koristimo automobile, postoje li možda kakvi statistički podaci koliko se smanjio do sada, smanjila upotreba automobila u gradu Karlovcu? Pa u ovom tjednu nešto neznatno osjetimo, pogotovo po ovome kad recimo dijelimo majice pa vidimo da nam ljudi ipak dođu s biciklima i pješice na posao, ali ne mogu reći da se baš zamijetilo da su nam parkirališta praznija, evo to ću tako reći. Ali biste sigurno voljeli. Da, svakako bi voljeli. Jučer je započeo tjedan mobilnosti, traje do 22. rujna, što ste radili jučer? Ja sam jučer bila na službenom putu u Samoboru, tako da, ali smo mi u gradu to svakako obilježili druženjem sa djecom. Evo kolegica iz Saveza organizirali su vrtišku skupinu djece, ona će malo više o tome reći. Imali su organiziranu šetnju po gradu i pobrinuli smo se da svaki dan kroz cijeli ovaj tjedan znači obilježimo to na pravi način, da u suradnji s policijom. Tako da sutra imamo edukaciju djece iz 5 naših ovdje najbližih osnovnih škola, dakle edukaciju za prvašiće, a svaki dan se održava turnir u Graničaru u ostalih 5 osnovnih škola koje nam nisu evo toliko blizu da su se mogli došetati do ove radionice. Gospođo Presječan, što je Nino te vodi po Karlovcu? Nino te vodi po Karlovcu je jedna super slikovnica. Ajmo to tako reći, jedna prva slikovnica i u našem gradu, u našoj županiji, pa neću se usuditi reći da li je u cijeloj Hrvatskoj, ali ako nije prva, onda je među prvima. Dakle, slikovnica koja je prilagođena i za djecu s teškoćama u razvoju, naročito za djecu sa intelektualnim teškoćama. Nakladnik te slikovnice je Savez udruga osoba s invaliditetom, a autor je gospođa Sanda Kočevar u suradnji sa još nekima. Dakle, tu slikovnicu smo i pripremili upravo s namjerom da bude kao jedan koristan vodič i da djecu s intelektualnim teškoćama ili manju djecu, ona je prilagođena i za predškolsku djecu, vrtičku ili djecu
prvog razreda na jedan njima prihvatljiv i jednostavan način upozna sa nekim važnim ustanovama, sa nečim važnim povijesnim mjestima u gradu Karlovcu. Pa te tu slikovnicu smo već predstavljali u gradskoj knjižnici. Bili smo u nekoliko dječjih vrtića, pročitali smo, ali zapravo ima više slikica i skica nego teksta. Vrlo je zapravo jednostavno i prilagođena i djeca jako dobro reagiraju na nju. A onda smo teme, vodeći se time, odlučili da za ovaj tjedan mobilnosti, tjedan kretanja, zapravo prođemo barem jedan dobar dio svega onoga što sadrži ta slikovnica i da povedemo i vrtićku djecu od one uzrasta od predškolske 5-6 godina, ja, i djecu s teškoćama u razvoju, osobe s invaliditetom. I to smo tako koncipirali da im zapravo na neki način voditelji u sve ove dane kad idu jer nismo mogli sve u jedan dan, nismo ni željeli u jedan dan, onda bi bilo previše i djece i tako, pa smo malo vrtića podijelili i svaki dan je netko iz određene udruge voditelj. Jučer je to bila gospođa Marisa Poljančić, ona iz udruge o invalida, jel, tjelesnih, dakle u invalidskim kolicima. I moram naglasiti da je s nama bilo i jedno dijete s teškoćom u razvoju koje pohađa sa svojim asistenticom vrtić na Gazi. Djeca su bila jako radosna i jako, znate, s onim velikim mokicama sve upijali. Tako krenuli smo od trga Bana Josipa Jelačića, gdje je sam trg po sebi, gdje je crkva, gdje je stara apoteka i tako dalje, pa preko gradske uprave, muzeja, glazbene škole, kazališta, Zorin doma, gdje smo bili unutra, gdje su vidjeli. Iskoristili smo to zapravo i da ih upoznamo sa nekim ustanovama i tako dalje i da im nekim povijesne činjenice, ali da im da zorno i djeca vide gdje je pristupačno i za osobe s invaliditetom, a gdje nije. I ne samo za osobe s invaliditetom, nego ako vi imate samo dvije ili tri stepenice, ni mama s kolicima i malim djetetom jako teško ulazi. Pa onda, nažalost, je recimo bilo tako situacija da u glazbenu školu gospođa Marisa u kolicima reka, što mislite djeco, mogu li ja ući i učiti svirat klavir? I onda su svi rekli mogu. A mogu li ući, ima stepenice? Ne možeš. Evo, tako to nam je zapravo cilj. Dakle, sutra će voditi gospodin Mirsad Bećirević iz udruge slijepih na Dubovcu. Oni će se više na Stari grad, na povijesni arhiv, na gradsku knjižnicu, jel, orijentirati s djecom, jer ne mogu baš cijeli grad obići. A u petak će voditi gospođa Jasmina iz udruge Multiple skleroze, koja je također i ona samo bola od multiple. Samo da vas pitam, je li djeci bila poznata ova slikovnica Nino te vodi po Karlovcu prije nego što je krenuo od jama mobilnosti? Jesu čuli već za tu slikovnicu? Da li smo mi čuli? Ne, jesu li djeca čula za tu slikovnicu? Pa kažem, mi smo promovirali po dječjim vrtićima još pred jedno mjesec ili dva. Vrlo malo vjerujem da su čuli. A slikovnicu smo tako radili da smo zapravo radeći je, pišući i slažući, jel, svaki korak smo zapravo kontaktirali udrugu Rajska ptica ili osobe, korisnike centra Jaškovo, dakle one s intelektualnim teškoćama. Oni su nam, ajmo to tako reći, bili najbolji savjetnici. Dakle, kada smo vidjeli da je njima nešto zaista pristupačno, da su shvatili o čem se radi, da ih interesira, da razumiju, onda smo znali da je to, da možemo tako posložiti stvar. Ja? Dakle, oni su bili prvi čitači zapravo te slikovnice. Slikovnica je isto tako predstavljena u gradskoj knjižnici, isto je bilo dosta djece, i školske i vrtičke. Pa tek je zaživjela, ja se nadam, na naše zapravo, mi sad već radimo dalje, ajde to mogu reći, i mi ćemo u dobroj suradnji sa županijom i drugim gradovima, i jel uvek je u pitanju su i financije i tako dalje, jel, raditi, budući da smo mi županijski savez, slikovnicu, ne znam, možda neko drugo, možda Ana te vodi po Ozlju, ili Lovro te vodi po Ogulinu, ili tako nešto, jel. Znači slikovnica da, će imati nastavak. Da, tako će ići slikovnica po cijeloj županiji, evo. Okay. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo natrag.
Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana ovog jutra. Pričamo o tjednu mobilnosti koji je započeo jučer i nadam se, poštovani gledatelji i slušatelji, da netko od vas je ipak koristio svoj bicikl, noge ili ste jednostavno podijelili svoje prijevozno sredstvo. Čuli smo što nas to očekuje danas, no međutim nismo se dotaknuli gospodina Boljkovca. Također danas od 10:30 do 11:00, ako se ne varam, policijska uprava održava edukaciju o kretanju u prometu za djecu. Sam dobro rekla, 10:30? Možete se požuriti onda iz ove emisije. Dobro ste rekli, pripreme su znači u tijeku, pa tradicionalno znači mjesec rujna je obilježen znači za one najranjivije skupine u prometu. Igrom slučaja poklopio nam se tjedan mobilnosti kretanja. Tradicionalno surađujemo sa jedinicom lokalne samouprave, svim savezom i svim ostalim udrugama, odnosno Hrvatskim autoklubom i ostalim udrugama koje su zainteresirane za domenu prometa i samo kretanje u prometu. Jasno, potencija je stavita na one najranjivnije skupine, a to su prije svega pješaci i to u djeca kao takvi. Obzirom da znamo početak školske godine i našu aktivnost smo bazirali prema prvim razredima osnovnih škola, upravo da se stekne ona navika kretanja u prometu i neka vrsta sigurnosti koju oni trebaju steći da samostalno sudjeluju u prometu. Jasno, ovim putem se zahvaljujem i roditeljima koji aktivno sudjeluju u prvim danima njihove školske godine, od samog znači puta od škole, odnosno od kuće do škole i natrag. Međutim, tu smo i mi prisutni, kao što sam već pričao u prošlim emisijama, pa da se ne ponavljam, aktivno znači sa jedinicom lokalne samouprave, odnosno prometne policije i svim ostalim dionicima koji su zainteresirani za tu vrstu domene. Danas na prostoru Radićeve ulice pripremamo praktičnu izložbu gdje ćemo na neki način praktički pokazati djeci sve one opasnosti koje vrebaju. Jasno, nećemo uspjeti u tih kratkom vremenu sve, ali ćemo pokušati na praktičan način približiti njima ono sve što ih, odnosno one opasnosti koje, do kojih se dotiču u samom prometu. Pa vrlo je jasno s obzirom o kojoj se dobi djeca radi da morate biti dosta atraktivni da biste privukli njihovu pažnju. Pa kako ćete to uspjeti? Pa pokušavamo. Svake godine mijenjamo način. Evo, ove godine smo osmislili znači izložbu naše operativne tehnike kompletno. Znači, bit će prisutan policijski presretač, da tako kažem popularno nazvan. Bit će prisutna policijska oprema, naša vozila koje koristimo u redovnom obnašanju službe sa svom operativnom tehnikom koje koristimo u redovnom radu. Dozvolite mi, molim vas, da vas priupitam samo, s obzirom da ste došli u prva dva dana početka školske godine u ovu emisiju, a škola ipak evo traje već nekoliko tjedana, kakva su za sada saznanja od policijskih službenika koji su na terenima kod škola, jesu li prvašići dovoljno oprezni i vidi li se možda napredak kod prvašića u odnosu na neke prošle godine? Pa neću da ne ureknem, ali izrazito smo zadovoljni znači sa početkom mjeseca rujna i ovom protekom tih dana u mjesecu rujnu. Zadovoljni sam to što nijedno dijete nije nastradilo i to nas posebno veseli i na čemu ćemo nastaviti raditi i tijekom mjeseca rujna i listopada i sve dok traje školska godina, pa i u ostale doba godine, pogotovo za vrijeme loših vremenskih uvjeta kad se više koriste vozila. Međutim, ovaj put ne smijemo zaboraviti i da ne napomenemo to da prije svega djeca najviše stradavaju statistički gledano kao putnici u prijevoznim sredstvima svojih roditelja, odnosno staratelja i svega ostalo koji prevoze. Dakle, intencija je i na taj prevoz. Znači, da se posebno obrati, pa da se djeca pravilno smjeste u vozilu, da se, ako je to potrebno, da se prevoze ili u dječjim sjedalicama ili u postoljima, znači koje su pravilno pričvršćene za samo sjedalo vozila. Na taj način ćemo i nastaviti sa preventivnim aktivnostima i u vrtićkoj skupini i u školskoj skupini, da na neki način educiramo roditelje, sve one zainteresirane koji su
po toj domeni interesantni nama. Uh-huh. S obzirom na ovu izložbu kod Žabe, jesu li pozvani samo prvašići onda ili može doći i slučajni prolaznik da vidi što ste vi to izložili? Pa upravo ta izložba, cilj te izložbe, s obzirom da je na javnom prostoru i da je na nekako najfrekventnijem prometnom, odnosno pješačkom dijelu prometa, pozivamo i sve ostale roditelje, djecu koji su slobodni, koji nisu vezani uz posao danas u dopodnevnim satima, da nas slobodno posjete i tamo će, mislim, uz animaciju naših policijskih službenika, mislim da će im biti program zanimljiv. Evo, dotaknula bi se sa gospođom Presičan još dana bez automobila, to će biti 22. rujna. Udruga je invalida Karlovačke županije napravit će jednu vježbu, ajmo to tako nazvati, dakle zajedničko vježbanje skupine građana. O čemu se radi? Pa, s obzirom da je ovo tjedan kretanja, s obzirom da je kretanje jako važno za sve ljude i za zdrave, a pogotovo za osobe s invaliditetom, nastojali smo pokazati da i osobe s invaliditetom, bez obzira na vrstu invaliditeta, uvijek ljudi percipiraju da kad ste osoba s invaliditetom da vi ne možete ništa, a vi možete skoro sve. U nekim stvarima ste možda onemogućeni, ali možda i te stvari možete obaviti na nekakav prilagođen ili drugačiji način. Dakle, baš smo željeli pokazati koliko je važno osobama s invaliditetom vježbati i da oni isto tako mogu i vježbati ili imati neku svoju koreografiju i mogućnosti da sudjeluju, da zajednički čine sve ono što i svi ostali, pa je tako udruga osoba invalida rada odlučila da u ovom tjednu angažira jednog animatora, jednog voditelja koji će voditi to cjelokupno vježbanje i da pozove sve ostale zainteresirane da dođu i da vježbaju skupa s njima, da iskoriste priliku, svakom dobro doće vježbanje, da iskoristi priliku i da zapravo zajednički i da se druže. Da se druže, da zajednički nešto rade. Jel? To je zapravo i dan, taj dan je i će biti i posvećen i danu volontera. Pa se nadam da će tamo zaista biti jedan veći broj posjetitelja i jedan pravi moving. Pa da će biti dobar odaziv, da ćemo vježbati. U svakom slučaju, ako bude dobra glazba, onda će biti dobro. Poput Olivera kojeg ste tražili. Tako je, pa ima još i malo žešćih stvari. Ajmo na kratku pauzu, pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, tjedan mobilnosti započeo je jučer, traje do 22. rujna, tehnički zapravo zadnji dan ljeta. Lijepo je tempirano ovo, s obzirom da nam već za vikend stiže nekakva promjena vremena, valjda neće utjecati na ovaj zadnji dan tjedna mobilnosti. Gospođo Presičan. Nadam se. Nadate se da neće. Da možemo vježbati. Imate neku alternativu ako bude bilo loše vrijeme? Za vježbanje ne, nažalost. Nemamo tako veliki prostor, nismo to pretpostavili, ali stvarno se nadam. Prošli tjedan su rekli ovako i onako, bio prekrasan, pa pratimo prognozu. Da. Pratite prognozu, dobro. Sigurna sam da će biti i vrijeme na vašoj strani, ali htjela bi se dotaknuti jedne jako bitne stvari u ovom tjednu, a to je dodjela nagrade Plavi cvijet. Prvo, što je Plavi cvijet? Ovako samo rečenicu dvije, zaista grad Karlovac a i Savez udruga osoba s invaliditetom su se već gotovo na samom početku priključili ovako ovoj akciji tog tjedna mobilnosti i grad Karlovac kao takav, kao grad među prvima u našoj državi. Dakle, u ovako jednoj tijesnoj suradnji, ajmo reći partnerskoj s gradom, radimo već jedno 6 godina. A zadnje 4 godine imamo tu jednu, osmislili smo jednu nagradu koju smo nazvali Plavi cvijet i ona zaista tako izgleda, jedan plavi cvijet je. Dakle, evo sad ću točno pročitati, Plavi cvijet je nagrada za
ustanovi, instituciji, osobi, ali za osiguravanje pristupačnosti osobama s invaliditetom i drugim osobama smanjene pokretljivosti. Dakle, za one koji su u godini koja prethodi ovoj učinili najviše, najveći pomak koji omogućava i osobama s invaliditetom da sudjeluju u svakodnevnom življenju u ovome gradu. Dakle, već 4 godine. Prve godine nagradu Plavi cvijet dobilo je naše veleučilište zbog toga što su učinili pristupačnim za studente s invaliditetom koji su već i tada imali da mogu se kretati po onoj nezgodnoj zgradi i tako, dakle zaista. Sljedeće godine je to, sljedeće godine, ne bih vam željela pogriješiti, je bila gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić, sami znamo kako je zaista uređena i ne samo da je uređena, da je pristupačna, ona je pristupačna i u mnogim drugim područjima. Pristupačnost nije samo arhitektonska, makar nama osobama s invaliditetom jest najčešća, pristupačnost je i u komunikaciji i u društvenoj osjetljivosti, u konačnici u financijama, u čemu god može biti. Prošle godine je to bila akvatika, slatkovodni akvari koji je uistinu zaista nešto posebno za sve, a prekrasan je samim tim što je pristupačan svima. Ove godine imamo već odluku na stolu, ali ja bih voljela da još malo to se pričeka, da ćemo je objaviti. Mislim da je i ove godine zaista zasluženo, nagradu onaj koji je dobio zasluženo, dobio učinio na mnogim područjima pristupačnosti puno i za osobe s invaliditetom i sve druge. Ono što bih još samo rekla što se tiče Plavog cvijeta je da to povjerenstvo koje donosi tu odluku se sastoji većim, najvećim dijelom od osoba različitih vrsta invaliditeta koje u cijelom ovom tjednu, pa čak i u prethodnom tjednu, prolaze više mogućih kandidata. Mi smo ponekad imali 10 kandidata, ove godine jedno 6, čini mi se. Dakle, oni obiću te ustanove, oni razgovaraju, oni pogledaju svako i sa svog aspekta, dakle i onaj koji je gluh, i onaj koji je slijep, i onaj koji je u invalidskim kolicima, mame s djecom s teškoćama u razvoju. Dakle, na osnovu svih tih kriterija, postoje točni kriteriji, donosimo odluku. Dakle, ne biramo eto po nečem, nego zaista realno i stvarno ko je učinio najviše. Tako smo i ove godine izabrali. Evo. Jel postoji neka institucija za koju smatrate da bi trebala poboljšati svoje uvjete za osobe s invaliditetom, a još uvijek nije? Pa postoje mnoge, znate, ali nažalost, mislim, mi moramo biti razumni, mi moramo biti realni, znamo gdje živimo, u kakvom smo okruženju i postoje različite prepreke. Ako je, recimo, se radi o zgradi koja je zaštićeni spomeni kulturi ili nešto, onda to nije baš samo tako jednostavno, vi ne možete samo nadozidat nekakve prilazi ili nešto, ali dakle, postoje različite vrste prepreka. No međutim, ono što je važno, mi ne smemo stati, mi moramo stalno ukazivati. I ovo kad sam spomenula, ja se nadam da se neće uvrijediti možda netko iz glazbene škole ili nešto, jer to nije rečeno baš kao neka gruba kritika ili nešto, nego naše, ako nećemo sami sebe zastupati, bit će puno teže. Moramo reći da jednostavno nemamo pristup, jel? Odnosno osobe s invaliditetom, teže pokretljivosti, teško će pristupiti. Pa kad bude prva prilika ili kad neka se razmatra, pa će biti možda za godinu, dvije ili tri, će biti neko rješenje. Recimo, tako je i sa gradom Karlovcem bilo godinama i uvijek je bila, zaista bila dobra volja i na kraju mi imamo prekrasnu pristupačnost u gradu Karlovcu, u županiji. Dugo nam je bilo, ajmo to tako uvjetno reći, trn u oku pošta. Jer pošta je stvarno nešto što vama treba gotovo pa svakodnevno i pred par godina imali smo te naše, ajmo reći, protestne, lagano protestne marševe kroz grad ili obilaze grada, ali bi se uvijek zastavili pred poštom i pred novinarima i medijima izjavili kako smo razočarali da je prošla još jedna godina, da se ništa nije učinilo. Nakon 4, 5, 6 godina, vidite, ipak sad je moguće, premda moramo opet reći, možda nije baš sasvim savršeno,
napravljeno kako bi bilo, ali je ipak moguće prići. I sad ću samo si dozvoliti sekundu, moram to radi svih osoba s invaliditetom reći. Kad nešto već se radi i ide se sa ciljem da, se im, da im se pomogne, nemojte bez njih. Jer on mora probati, mora vidjeti da li to najbolji arhitekta ne može biti bolji nego osoba u kolicima koja zna onda li to njoj jest teško, jel jedan samo stupanj treba biti niži nagib ili viši da bi njoj, da ona ipak može sama doći gore, da ne treba pomoć. Ili ne znam, tipa, hoćete li staviti za 10 cm samo više šalter za svjetlo, prekidač ili nešto, ili niže, da si osoba, stavit ćete recimo dovoljno široka vrata da uđe u toalet samo u nekom restoranu, a ne može upaliti svjetlo. I onda je u totalnom mraku, znate. A da prije nego je to postavljeno i neko se konzultirao i takve neke stvari, to bi se izbjeglo. Evo, pa to je prilika da se kaže. Evo, ja bih samo priupitala, s obzirom da je ovo idealna situacija, spomenuli ste lokacije i kako biste voljeli da se te lokacije prilagođavaju osobama s invaliditetom. Što je sa prometnicama i kolnicima? Jeste li zadovoljni po tom pitanju? Ne znam što da kažem, na to i kao vozač sam nezadovoljna, mogu misliti kako izgleda osobama s invaliditetom. Zapravo njima je jedno isto tako važno je u samom tom prometu su zapravo parkirališta. Pa evo ja moram pohvaliti, moram reći stvarno smo realni i trudimo se i možda i zato što imamo i mi razumijevanje, nailazimo na razumijevanje s druge strane. Tako smo recimo ove godine tako jako lijepo u suradnji sa tvrtkom Mladost, naravno to je gradska tvrtka uz potporu grada, zajednički donesli neke odluke i imamo još dogovore. Dakle, tvrtka Mladost je odlučila da osobe s invaliditetom imaju mjesta koje i onako po zakonu im pripada, jel, za parking, ali da mimo toga, ako je to mjesto već zauzeto, pogotovo ljeti sada i kad imaju više turista i tako, studenata, pa isto imaju oznake za invalidnost i tako, da imaju pravo parkirati na bilo kojem slobodnom mjestu, a bez naplate. To je jedna gesta, to je jedna lijepa gesta. Ono, i mi se stvarno smo ovim zahvalni, vrlo smo lako komunicirali, vrlo smo to lako dogovorili, kad postoji s obe strane volje razumijevanje, onda se stvari mogu i dogovoriti. Jedino, postoji jedna stvar koju evo koristim priliku, moram ju iskoristiti, jer je na dobrobit, što želimo, o tom već razgovaramo i pregovaramo i vjerojatno nadamo se da će se to isto tako promijeniti, za to treba malo neke drugih promjena logističkih, ali radi se o tome da osobe s invaliditetom žele da su parkirna mjesta glase na ime, odnosno na nositelja, odnosno na rješenje to koje dobiju, treba glasiti na osobu, a ne na auto, ili parkira se osoba, a ne auto. Osoba može doći s drugim autom. Danas ljudi imaju dva auta ili neko će ju dovesti, znate, jer ako je moje dijete bolesno i imam i vozim ga ja, ali ako danas ne mogu ja, sutra će možda muž, a glasi samo na moj auto, onda što, ne može prići tome ili će ako se sparkira platiti kaznu ili bilo što, znate. Trebalo bi to rješenje, tu karticu imati koja glasi na osobu, i ako se ja vozim u tom auto, onda to auto može se tamo, jer radi mene staje na to mjesto. Evo to, ali ja vjerujem da ćemo to uspjeti riješiti do kraja godine ili za iduću godinu svakako. Moram čuti i drugu stranu. Gospodine Boljkovac, sigurna sam da ste dobili više puta i upozorenja i možda kakve opaske. Sigurna sam da sve radite u policiji da omogućite invalidima što je bolje moguće kretanje po gradu. Pa tako je, mi smo se isto uključili ovaj dio, znači savjeta ispred Saveza osoba sa invaliditetom, tako da smo prije svega naše prostorije, odnosno zgrade, učinili dostupnim za osobe sa invaliditetom. Govorim o onim najtežim oblicima invaliditeta, znači koji nisu same pokretne, mobilne. To je prvo što smo napravili. Druga stvar što smo napravili, osoba sa invaliditetom, ako postoji mogućnost, znači prilikom zauzetosti, ako stvarno primijeti da je
parkirališno mjesto zauzeto po bilo kojoj osnovi drugoj, odnosno od strane druge osobe koja to ne zaslužuje, odnosno vozila, imamo i aplikaciju e-opažaj. Tu djelujemo suradnje ponovo sa jedinicom lokalne samouprave koja prvo od 1.9. je krenula i prometno redarstvo grada Karlovca koji aktivno sudjeluje s nama u uređenju prometa u mirovanju. Dakle, i mi sami, znači prilikom naše policijske ophodnje koja obilaze ta parkirališna mjesta, prije svega su usredotočene na parkirališna mjesta osoba sa invaliditetom. Ne sa ciljem, znači da se, da tako kažemo, jednostavno intervencije, neću reći grubo nabiju, ali jednostavno da omogućimo tim osobama da u svakom trenutku da se osjećaju da imaju mjesta na tom, odnosno da su poželjni u svim dijelovima grada Karlovca. Tako je. Za kraj, gospođo Kučan, što biste rekli iz vaše perspektive i onoga svega što nosi ovaj tjedan mobilnosti, što bi bio nekako krajnji cilj ovog tjedna mobilnosti? Želim vas pitati što biste htjeli postići, a da to trajno ostane i kad ovaj tjedan završi. Pa ovaj tjedan zapravo samo malo više pričamo o svemu tome i to je tako, svake godine ovaj tjedan koristimo da malo glasnije o tome govorimo, ali zapravo je cilj smanjiti broj automobila na cestama. Kada nam se to smanji, onda se zaista brinemo o svom okolišu, brinemo se o svome zdravlju, jer onda valjda više hodamo, više bicikliramo, više se šećemo na neke drugačije načine. Znači, zaista želimo manji broj automobila na cestama. Za posljedicu toga ćemo dobiti sve ovo ostalo, i okoliš i zdravlje. Izuzetno nam je bitno da se to čuje u ovome tjednu, ali ovo o čemu sada pričamo trebamo raditi kroz cijelu godinu. Evo, voljeli bi da zaista imamo manje automobila, da imamo više bicikala, da imamo više šetača. Potpisujem svaku vašu riječ. Hvala vam lijepo što ste se odazvali mom pozivu, svima vama. Hvala i nadam se da ćemo imati prilike još surađivati skupa. Hvala vam lijepa. Hvala.